I pozdrav svima, evo nas danas opet u novom klipu, na novom videu ili ti novom vlogu. Danas je opet lijep i sunčan dan, danas ne radim i opet sam odlučio da idem na jedno novo mjesto. Naravno ovdje na otoku. Pronašao sam neku, kako bi rekao, kapelicu ili crkvu, nisam baš ni siguran, iz koliko se sjećam 14. stoljeća ili 16. nije ni bitno. Glavno, kapelica bi se trebala nalaziti na nekoj stijeni i ja sam se uputio prema njoj. Put znam, a možda više od pola puta sigurno da znam dotle, međutim to šta me poslije tamo čeka i ne znam. Prvenstveno ne znam kakav je put i da li ću moći sa autom doći. Druga stvar, i ako mognem, koliko ću moći, pošto čisto sumnje da mogu direktno doći do kapelice, a i nije mi nešto to cilj, više volio prohodati zbog toga što je ovako lijepa. Toliko uvod ovoga klipa, sada ću vam snimiti jedan timelapse dok ne dođem do mjesta kojeg znam, gdje ću kasnije uključiti opet navigaciju, čisto da provjerim da li sam na pravom putu ili na pravom mjestu, pa da mogu nastaviti dalje. Put je poprilično dobar, čak sam možda i vam mogao s autom, međutim da su ljudi gore neki drugi ostavili auto, tako sam ja odlučio. U međuvremenu saznao sam kako se zove kapelica, zapravo je gospa od prizidnice, ako ne griješim, i iz 16. stoljeća. Razlika u odnosu na onaj dan je da ovdje idem kroz šumu, vidite. I da sam morao obući dug srca koju sam ponio. Lijep put odla. Ovdje su stijene. Ovo je more. Jedino što za sad mi se ne sviđa što ima dosta ljudi. Ali o tom potom. Na vrlo zanimljivo mjesto je napravljeno zapravo. Ovdje gore imamo jače jedan objekat. Znači tu je gore. I koliko vidim ima ne otvore za odbranu. Litica. Ali je more prelijepo. I pogled dobro. Idemo dalje. Sad ne znam da li idem ovim putem gdje idu svi. Idem gore. Idem gore malo. Da vidimo što je. Gore stepenice, a
ali mislim da je to zatvoreno i da se ne može proći. Ali ovdje imamo jako lijep pogled. Da vidimo što piše tu. Ovo ne bi znao što piše, ovo je vjerovatno na italijanskom ili latinskom. Ovdje je neki prostor, vjerovatno za neke liturgije ili nešto tako. Čudno mi je da vam gore nema nikoga, da sam jedini. Ali mi znaš što, hoće da se popnimo? To je samo neki prostor koji je vjerojatno iskopan, pošto čisto sumnjam. Je ovako prirodno nastalo. Ali mi je čudno zbog čega imaju stepenicu koji čak možda vodi ovamo desno. Da vidimo. Hajde, probat ćemo. Da smo već tu došli. Nadam se da neće se desiti šta nepredviđeno. Pošto jasno vidim da ima neki put ovdje. Vidimo. Kakav pogled ljudi. Pogledajte. Znači, gdje sam došao. Ali ko se boji visini, mislim da ovo ne bi bilo pametno. Ovdje sam dole, malo prije bio, ali pogledajte samo ovaj pogled. Znači imamo još puta tamo. Tu imamo brdića neki. Pa dobro, ovo dalje. Došao tačno iza ovoga, ali mislim da je to tu. Jel' ni? Taj put sad vodi vam. Zanimljivo. Ali sad gore već ne bi išao. Pošto mi se gore ne sviđa. Znači vidite gore. Skoro zaraslo. Čisto sumnjam da je iko išao. Tako da ću se vratiti dole. Među ljude. Ali ovdje pogled prevare. I nebo je jako specifično, kao što vidite. Znači, jako, jako lijepo nebo danas. Uvijek je veći problem saći nego se popijeti. Tako da moram duplo oprezniji biti. Do duše, danas sam obukao malo bolje patike za ovo hodanje. Ali mi je vraćao, recimo, od uk srce vruće. I mogu mi je skinuti. Ali to može da li kada. Sam dobro došao. I evo me opet dalje nazad. Putu. Ono što uvijek zanimalo je zapravo kako je ovo što je sagrađeno na ovakvom mjestu. Što vidite ovih kamenja, koliko je.
Fak, to je teško. Evo je tu jako veliki trud. Zapravo sam, vidiš, mogao i ovdje da sađem. Ali ne, ja sam išao okolo. Šta je tu? Ovdje imaju neke klupice za sedenje i neko smeće. Sada bi trebalo ići. Čini mi se dole. Čini mi se dole. Ljudi, ostao sam sam, bili su tu neki momak i djevojka, pomogao sam im da napravi par slika i sada su otišli. Ono što sam saznao je da je zapravo na gore objekat gdje sam se penjao, zapravo je tu ta kapelca i da se samo ljeto održavaju neke liturgije i mise i da zbog toga nisam mogao nikog naći da o tome razgovaramo, kako je zapravo uopšte tu sagrađeno, pošto djeluje jako interesantno na ovakvom mjestu gdje je sagrađeno. Također ono što sam saznao je da se ovdje dosta lijepe raje kupa i da je jako lijepo mjesto za kupanje. Međutim, ono što se meni ne sviđa, što kažu da bude dosta raj. Tako da ovo mjesto otpada za kupanje. I također sam od njih dobio par informacija o još nekim mjestima koja sam tu u okolici, koja bi mogao i trebao posjetiti da snimim. Naravno kada nađem slobodnog vremena. Dan je i dalje jako lijep, dosta je sunčano, čak malo toplije nego kada sam te krenuo, ali tu možda što ova strana sunčanija. Ovamo su neki likovi koji pecaju, a sa moje desne strane su neki također stranci koji tu leže i odmaraju. Ja ću ovdje još malo sjeti uživati, pa ću onda da se vraćam kući. Vidjet ćemo da li će više ništa interesantno da bude usput. To je to što se tiče ove lokacije. Idemo nazad. Na kraju
Ipak je ispalo bolje nego što sam mislio u početku da će biti. Mislio sam da će biti više ljudi, ali nije nas u sreću. Taj cura i mama su vrlo brzo otišli, tako da sam ostao sam. A ti stranci što su bili su i nebitni. Ovdje je zanimljiv grafit. Daži, daj med. Sad, da li ovdje med baš potreban, tu ne znam. Također, kad sam tek dolazio ono što sam se penio gore, na onom stijenu, ta djevojka ima ovak mi nismo mogli reći zapravo šta je gore. To je vjerovatno neki put na vrh stijeni. Ali, ako oni tu ništa ne znaju, ne bi nija da istražuje. Sad se lagano vraćam nazad. Sada je poprilično naporno stepence, ali tu sam pri vrhu, pa će biti lakše. Sviđa. Tu je ovaj ovdje put koji je bukvalno uklesan u stijen. I pravo je zanimljivo kako na ovakvim stijenama je zapravo ovo sagrađen. Bolje videli. Kvari osjećaj ova ograda, ali ona je tu opet zaštita. Slučaj neko da krene padne dole, a dole je poprilično visoko. I ovaj ovdje dio jako je zanimljiv, jer je bukvalno islesana stijena. Evo me, stigao sam u auto. Poprilično je se auto zagrijalo. Sada idemo lagano nazad. Imam još u plan svratit eventualno do onog mjesta kada sam dolazio vamo, gdje sam vidio gdje ima puno galebova, a more je jako mirno danas, tako da bi to bilo lijepo napraviti par slika i snimaka. Pa ako bude tu galebova, onda ću i to da snimim. A inače nije mi plan da odužim klip koji je kao prošli, pa koji je trajao predugo. Pa osim toga što sam imao problem prilikom editovanja, pošto mi se nije svidjelo kako je bila stabilizacija slike jer sam snimao prednjom kamerom, a ovaj klip snimam sa zadnjom, nadam se da će biti bolji. Onda sam imao problem sa laptopom, dok sam editovao. Pa sam imao problem dok sam renderovao, a render je trajao previše dugo, bolje da ne znate koliko. I onda sam razmišljao da li da izbacim u dvije epizode, međutim odlučio sam da to bude sve jedna epizoda, tako da ovaj ću klip gledati da bude što kraći ili da ne bude barem dug koliko prošli. Onda ovaj dio koji prolazim je vrlo interesant, zato što je okolo sve maslinjak, ali ne čini mi se kao uredan maslinjak, pošto mi se čini jako zapušten. Ali opet nisam ekspert nešto u maslinjacima, pa ne bi znao tačno reći, ali tako mi djeluje, pošto sam vidio i sređeniji maslinjak. Ono što je zanimljivo, što možda vi niste vidjeli na timelapsu, a ja sam, je da sam sreo jednog čovjeka tu
kraj plaže koji puše i nargilu ili ti ga šišu. Što kada uzmem u obzir da sam u Hrvatskoj gdje i nije toliko, kako bi rekao, običaj ili način da se puši uopće nargila i ako već negdje ima, jako je skupa. To me baš ona iznenadilo i malo mi je krivo što nisam stao čisto da popričam sa njim, pošto mislim da je vjerovatno Bosanac, jer čisto sumnjam da neko ovdje iz Hrvatske uživa u tome. Ne kažem 100% da je tako, ali ne bi me iznenadilo da je nekog iz Bosne. Ja sam tu već skoro stigao u kući, sada idem malo odmoriti, uzeti editovati ovaj vlog. Vama hvala na gledanju, mi se vidimo neki od narednih klipova, klikte na like, pripatite se na kanal, lijep pozdrav!